napunimo grbavicu. 10.000 plavih navijača nabavi godišnju kartu. Budi prvi, budi Željo. U petak 7. avgusta, dva dana prije velikog derbija sa Širokim u dolini Ćupova, svi koji godišnje karte budu kupovali u terminu od 16 do 17 sati, iste će preuzeti iz ruku ljudi koji su prije nekoliko godina činili ponosnim plavi dio grada i čija lica će vas sigurno podsjetiti na proslavu titule ispred vječne vatre. Za najbolje navijače na svijetu vrijeme su odvojili Bulent Biščević i Haris Alihođić. Boju dao si nebu, napunimo grbavicu. 10.000 plavih navijača nabavi godišnju kartu. Budi prvi,